Djeco draga, Zeko vam javlja. Veliko čudo ovoga svijeta, u uskrsnom tramvaju proljeće cvjeta. Motore pali, strga kreće, za 20 kuna gomila sreće. Predstava slatkiših karta za zoo, pa molim vas, gdje još ima to? Od 3. do 17. travnja vozi, pažljivo čitaj vozni red. 15. i 16. pisanicu djeca traže, tko nađe u zoo vodi i najdraže. Vaš GPP.